Jedna naša sestra kaže da je ona i njen muž su vidjeli pored cesti e, malo štence pa su ga oni udomili. E, e, štence, taj pas, bude i pred kućom. Oni nemaju potrebe za tim. Da li je sada njihov grije da imaju to tog psa u dvorištu? Svakako. Ako ne postoji potreba za tim psom, trebaju da ga se riješi na neki od načina kako oni mogu da ga se riješi, u smislu e, da ga odvedu na neku deponju, da, da ne, na neku mjestu gdje on ima hrani, da jednostavno neće se bojati za njegov život, ali ako ne imaju potrebe za psom, kao što je došlo u pitanju, oni potpadaju pod kategoriju, oni kojima se prijeti da će im biti uništavan svakim danom, e, njihova djela. Tako da to što su radili je stvar lijepa, spasili su jedan život, spasili su jedno biće, ali trebali su znači nakon toga kada su vidjeli da su spasili, da je ono ostalo živo, trebali su ga odnijeti na neko mjesto gdje ono može nastaviti normalno da živi, a ne da ga uzmu u sebi. Tako da Allah najbolje zna u ovakvoj situaciji, ako oni nemaju potrebe za psom, kao što je spomenuto u pitanju, trebaju da se riješe tog psa, da ga odvedu negdje gdje on može normalno nastaviti živjeti i da ima hrani. <tok> Također imam dvije mačke, da li je sporno imati mačku u kući? Nije sporno. Islam je dozvolio i nema spornosti nikakve <tok> šerijatske da čovjek ima kao kućnog ljubimca mačku. <tok>